godišnjice smrti dubrovačkog vatrogasca Gorana Komlenca. Večeras će se otkriti spomen obilježje upravo na mjestu njegovog stradanja. Uživo se javljamo iz Orašca. Udarni vikend na Karasovićima, vozači satima čekali u kilometarskim kolonama. Gužve su se stvarale i danas, no znatno manje nego jučer. Dolazimo iz Varaždina, idemo u Budvu, čekamo 35 minuta. Mislite li da je to puno ili vam je okej? Pa okej za sad, ali ponedjeljak je pa možda relativno dugo. Jedva sam čekao ovaj godišnji, tako da splati se malo pričekati, nije problem. Tijekom štrajka na Općinski sud u Dubrovniku zaprimljeno nešto manje od 4000 predmeta. Sve bi to trebali riješiti zaposlenici suda, navodno ih nedostaje čak 30-ak, kako bi stanje bilo optimalno. U vikendu za nama uhićena 4 muškarca zbog remećenja javnog reda i mira kod Vila Elite. Nakon saslušanja četvorka je puštena. Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite središnju informativnu emisiju Dnevnik. Na današnji dan prije godinu dana u požaru u okolici Orašca tragično je stradao dubrovački vatrogasac Goran Komlenac. U organizaciji grada Dubrovnika i gradske vatrogasne zajednice prva tužna obljetnica obilježava se prigodnim programom, nakon kojeg će uslijediti i otkrivanje spomenika na mjestu pogibije. Iz Orašca se javlja Zrinka Majčica. Zrinka. Tako je, Danijela. Pozdrav tebi i svim gledateljima Dubrovačke televizije. Kao što si rekla, nalazimo se u Orašcu i točno je godinu dana od kada je poginuo dubrovački vatrogasac Goran Komlenac. Danas su se ovdje položili i vijenci, a s nama je danas zapovjednik javne vatrogasne postrojbe dubrovački vatrogasci Stjepko Krilanović. Dobar dan vam i dobrodošli u Dnevnik Dubrovačke televizije. Dobar dan i pozdrav svim gledateljima Dubrovačke televizije. Evo, već smo rekli kako je prošlo godinu dana od kada je poginuo dubrovački vatrogasac Goran Komlenac. U tih godinu dana slušaju se samo riječi hvale kako je bio izuzetan kolega, izuzetan čovjek, uvijek voljan pomoći. Što je ono po čemu ćete vi pamtiti Gorana Komlenca? Pa Goran je bio osoba koja je bila u naponu snage. Baš je bio pravi vatrogasac, znači ništa nije bilo teško njemu za odraditi. On je bio prvi u vježbama, prvi u tjelesnim pripremama, prvi u, ne znam, natjecanjima. On je baš imao jedno zahtjevno vatrogasno natjecanje, vježbe kojim su išli po cijelu Hrvatsku, čak i su išli u Njemačku na ta natjecanja. Znači, on je bio osoba koja je u najboljem svjetlu prikazivala samu javnu vatrogasnu postrojbu širom Hrvatske, pa i van. A ono što bi možda još rekao o njemu je da u njega čak nije bilo ni kompromisa. On je išao ako što se tiče našeg posla i našeg zanata, on je išao do kraja. Baš u njega nije bilo nešto ćemo odraditi, nešto neće. Svakako osoba koja je bila jako kvalitetna i jako dobra, evo ne znam što bi više. Goran Komlenac bio je član javne vatrogasne postrojbe Dubrovački vatrogasci i DVD Orašac. Koliko ovo polaganje vijenaca znači vama kao zapovjedniku javne vatrogasne postrojbe Dubrovački vatrogasci? Pa ono, kad se to dogodilo prije godinu dana, mi smo svi bili u šoku. Znači, ja sam i tada govorio da je vrlo teško postrojbu samo podići na neku razinu operativnu. I kad smo to uspjeli nakon par mjeseci, onda smo baš u razgovorima željeli da se to više, da se ovo ne zaboravi. Znači, moramo nešto odraditi da se ovo sve ne zaboravi. Znači, onda smo pošli u izradu ovog spomen obilježja, točno gdje je poginuo Goran. Znači, ovo je za njega i za obitelj, i za vatrogasce, i za, ne znam, buduće naraštaje svih članova DVD-a javne postrojbe, će biti neko mjesto gdje će moći naći neku tišinu, mir, spokoj, gdje će se moći, gdje se vidi baš veza čovjeka s prirodom. Vidit ćete tamo kad dođete na to mjesto. Spomenik je stvarno, evo ja sam često bio na tim polaganjima vijenaca, ali ovaj spomenik ima nešto, nije samo spomenik kao spomenik, to je baš neko mjesto gdje vi možete sjesti i u miru razmišljati o svemu što vas tišti ili što vas veseli. Znači, firma Protoarč, gospođe Leje Russo, je to stvarno vrhunski napravila. Ja rijetko sam naišao na tako nešto.
I postigli smo puni efekt s tim, jer mislim da će ovaj spomenik živjeti sljedećih 100 godina. Svakako ćemo ostati pratiti otkrivanje spomenika. Evo, prije godinu dana je u Orašcu vladao muk. Došli su i brojni vatrogasci iz raznih krajeva Hrvatske. Tako je i danas. Pa i danas ste vidjeli tu, prvo smo išli polaga vijenac na njegov grob. Tu je bila, ne znam, stotinjak vatrogasaca iz područja Županije i bili su naši gosti Vukovar, Rijeka, Šibenik, cijela Hrvatska je tu došla. Znači, on imao prijatelje iz cijele Hrvatske, znači koji su, evo, i drugu godinu su došli mu dati neku pijetet i položiti cvijeće na njegov grob. Hvala vam puno na gostovanju u Dnevniku Dubrovačke televizije. Hvala vama što ste me pozvali. Bio je ovo zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Dubrovački vatrogasci Stjepko Krilanović. Započela je i misa zadušnica, a mi svakako ostajemo u Orašcu pratiti otkrivanje spomenika koje započinje u 19.30 u znak poginulom vatrogascu Goranu Komlencu. Danijela, vraćamo se tebi. Zrinka, hvala tebi i tvome gostu. Izvještaj s otkrivanja spomenika donosimo sutra, sada nastavljamo dalje s vijestima. 84.000 građana, odnosno 24.000 vozila u vikendu za nama, prošle su graničnu kontrolu na graničnom prijelazu Karasovići. Kilometarske kolone Sezare su do srca Konavala, pa je veliki priljev ljudi na ulazu Crnu Goru vidno otežao život i lokalnom stanovništvu. Naša ekipa na terenu jutro je provela na granici i provjerila je li situacija prvi radni dan u tjednu nešto povoljnija. Još uvijek novi šengenski režim prelaska granice, nedovoljan broj carinskih i policijskih službenika ili pak samo pojačan priljev vozila prema susjednoj državi. Sve to pomalo doprinjelo prizorima na graničnom prijelazu Karasovići koji je mnogima u vikendu za nama ostao u ne tako lijepom sjećanju. Bar na onima koji su satima čekali u koloni kako bi prošli upravo ispod ove rampe. Prvi dan ovog tjedna ipak u nešto boljem izdanju. Dolazimo iz Varaždina, idemo u Budvu, čekamo 35 minuta. Mislite li da je to puno ili vam je okej? Pa okej za sad, ali ponedjeljak je pa možda relativno dugo. Jedva sam čekao ovaj godišnji, tako da splati se malo pričekati, nije problem. Idemo iz Rijeke, ali čekamo dugo, možda 15 minuta. Znači danas nema gužve? Ha, ne znam, koliko vidimo nije nešto strašno. A najratnije ne može bolje, toliko ljudi dolazi da ne vjerujem da mogu brže od toga raditi. Čekam u autu oko 20 do 30 minuta. Mislim da je to zapravo u redu. Sve do jednog sata je prihvatljivo jer inače planiramo ovakva putovanja i ne vidim problem. Iz Estonije smo, ali smo na jednodnevnom izletu kako bi vidjeli Crnu Goru i iskreno uživamo čekajući jer je u Estoniji sada 17 stupnjeva i baš uživam u svom autu. Ne čekamo puno, oko 15 minuta, možda 20. Za sada je to u redu, nadam se da nas u nastavku ne čeka još čekanja. Idem doma u Albaniju. Dobro, samo puno ljudi. Dobro. Razumem, nije baš dobro. Nije vam teško čekati? Da, teško, aj čao. Bio je ovo jedan od najudarnijih turističkih vikenda u godini. Ističe to načelnik postaje granične policije Gruda koji otkriva kako je izvršena granična kontrola nad čak 84.000 građana, odnosno više od 24.000 vozila. Imamo znači odnosu samo na prethodni vikend povećanje, odnosu na prošlu godinu od putnika 11% i vozila 10%. Ovakve scene se viđale prethodnih godina, ali u pravilu ne još u ovom razdoblju. Znači razdoblje koje je bilo kritično je bilo znači sredina 8. mjeseca, kada govorimo o izlaznoj graničnoj kontroli. Sada se ove godine mijenjaju znači, neki parametri, samo znači od 1. lipnja ove godine do 31. srpnja ove godine napravljena kontrola znači na već više od 680.000 građana. Povećanje je to od 32% u odnosu na 2022. A situaciji ne pridonosi ni činjenica da se gužve, osim vikendom, u nešto manjem opsegu stvaraju i radnim danima.
Pa evo, mi se nadamo da će u sljedećih dva tjedna izlazna granična kontrola pomalo se smanjiti, ali onda nas očekuje ulazna granična kontrola kada sve ove osobe, putnici koji su bili na izlaznoj graničnoj kontroli u prethodnom razdoblju krenu znači nazad u svoje države, tada ćemo imati povećan priljev na ulaznoj graničnoj kontroli. A kolovoz i rujan? Pojačanje u svakom slučaju. Ovakve su gužve na izlazu iz Hrvatske prema Crnoj Gori ove sezone sve učestalije, pa se i sami konavljeni s njima sve teže nose zbog otežanog kretanja, posebice na dijelu ceste na grudi. Konavoski načelnik Božo Lastić prisjeća se kako su i prijašnje godine u ovo isto vrijeme godišnjih odmora u Europi bile glavna tema. I onda većinom albanski građani koriste ovaj granični prelaz tamo i stvaraju se velike nesnosne gužve koje čine i pričinjavaju nama, našemu lokalnom stanovništvu, probleme. A dobro, svi moji konavljani znadu sve alternativne pravce, tako da i ne trebam ja to govorim. Mislim da taj problem oni znadu dobro riješiti, a čujte, jedan, dva dana što traje, moramo se strpiti. To je, nažalost, činjenica. Ja bi volio, a i svi bi volio da se to tako ne događa i da to sve normalno, ali eto. Gužva na kraju uvijek prođe, no ono što ostane jest ogromna količina otpada koje vozači čekajući u kilometarskoj koloni bacaju kroz prozore svojih vozila. Bacaju se boce, plastične i tako dalje, tako da mi to skuplja naše komunalno poduzeće koje stvarno ima problema. Iako nismo zato ovlašteni, to bi trebale Hrvatske ceste obavljati. Svake godine nam se ogromne količine smeća tako nakupi. Više smo puta izvještavali o apelima i načinima ponašanja u ovo doba godine kada temperature dosežu svoje visinske rekorde. Jedan od savjeta svakako je bio što manje vremena provoditi u zatvorenom autu, posebice ako se u njemu nalaze djeca i kućni ljubimci. Alternativnih rješenja sve je manje, a malo je toga i što pridonosi prevenciji. Smatramo znači da bi prije samog putovanja se trebali interesirati na stranicama HAK-a, na stranicama Ministarstva unutarnjih poslova o tome kolika je gužva na određenom graničnom prijelazu i da sukladno tome planiraju svoja putovanja. Savjetujemo da planiraju putovanja u dane kroz tjedan, a da izbjegnu dane vikenda. Načelnik Lastić podsjeća kako je teško ugoditi narodu s obzirom da se velik broj građana žali u vrijeme loše ili pak nikakve turističke sezone, a negodovanje po novome pravi i njezin povratak. No posebno ističe i kako smatra da će situacija ostati ista dok se ne promijene tehnički preduvjeti šengenskih pravila i preduge provjere. Protekli vikend uhićena su 4 muškarca za remećenje javnog reda i mira nakon sukoba kod Vila Elite. Neslužbeno se doznaje kako se radi o jednom od članova uprave hotelske kuće Importana Resort te njegovom bratu. No iz Importana na naš upit još uvijek nije stigao odgovor. Više detalja o ovom incidentu otkrili su iz Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske te Dubrovačkog općinskog suda. U vikendu za nama u blizini Vila Elite sukob oko pristupnog puta. Nakon incidenta koji se vodi kao remećenje javnog reda i mira, u noći sa subote na nedjelju uhićene su 4 muške osobe. Neslužbeno doznajemo kako su među njima Damir te Tomislav Zovko, član uprave Importane rezorta pod kojim je i Vila Elita. Više detalja otkrili su iz Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske. Znači, dana 29. srpnja oko 23.45 došlo je do narušavanja javnog reda i mira od strane 4 punoljetne muške osobe, 2 sa jedne strane, 2 sa druge strane, koji su znači vikali, međusobno se vrijeđali pogrdnim riječima. Kako navodi Pavlović, policijski službenici izdali su više upozorenja na što su se 4 muškarca oglušila. Nakon čega su osobe uhićene bez prisile, uporabe sredstava prisile i privedene u policijsku postaju. U policijskoj postaji je izvršeno alkotestiranje 4 osobe, od koje su 3 osobe bile pod utjecajem alkohola, dok jedna osoba nije. Neslužbeno se doznaje kako je do incidenta došlo nakon što su dvojica muškaraca bacali kamenje kod uređenog starog puta, čemu su se navodno suprotstavila 2 prolaznika. Incident je na društvenim mrežama opisao Igor Legaz, no upitan za izjavu poručuje kako cijelu situaciju ne želi komentirati.
Iz policije dodaju kako su uhićene osobe u zakonskom roku dovedene na saslušanje na Općinski sud u Dubrovniku. Mogu vam potvrditi da je prekršajni odjel ovog suda zaprimio prekršajnu prijavu protiv 4 hrvatska državljanima radi počinjenja prekršaja protiv javnog reda i mira, odnosno narušavanje javnog reda i mira na osobito drzak i neprimjeren način. Juče su odmah u žurnom prekršajnom postupku svi okrivljenici saslušani i nakon njihovog saslušavanja su pušteni na slobodu. Bošković dodaje kako se prekršajni postupak i dalje vodi. Uhićeni su, kako kaže, iznijeli svoju obranu te nije bilo razloga za daljnje zadržavanje. Dodajmo kako smo za izjavu kontaktirali i Tomislava Zovka, no on ovu situaciju nije želio komentirati. Upit smo uputili i Importan rezortu, a nakon više poziva rečeno nam je kako je upit proslijeđen na daljnje rješavanje, nakon čega bismo trebali dobiti odgovor. Štrajk službenika i namještenika na sudovima i državnim odvjetništvima trajao je 52 dana. Toliko su dugo redovni sudski predmeti bili na čekanju. Do povratka u normalu trebat će mjeseci, ako ne i godine. Provjerili smo kakvo je stanje u zgradi pravosudnih tijela u Dubrovniku. Skoro 2 mjeseca službenici i namještenici u nastojanju da dobiju veća materijalna prava bili su u štrajku, što se odrazilo na količinu posla koja ih je dočekala u petak kad su se ponovno vratili redovnim dužnostima. Pa nakupilo se dosta predmeta, po nekakvim našim procjenama nekih malo manje od 4000 novih predmeta je zaprimljeno na sudu za vrijeme štrajka. Jako puno podnesaka, jako puno odgođenih ročišta. Odmah nakon okončanja štrajka počelo se s radom i otpremaju sve, sve normalno funkcionira. Otpremaju se podnesi, nakazuju se nova ročišta. Sud će, mislim, vrlo brzo početi sa nekakvim normalnim funkcioniranjem, ali međutim posljedice štrajka će se vidjeti tek na kraju godine. Osim što je glasnogovornik Bošković i sudac na Općinskom sudu u Dubrovniku, a za naše kamere kaže kako je povratak službenika i namještenika i za njih svojevrstan izazov. Pa sigurno da ćemo morati raditi većim intenzitetom, jer svaki sudac ima godišnju normu koju mora zadovoljiti. Ovaj razdoblje štrajka je nas omogućio u radu i naravno da su te brojke puno manje, sad ćemo morati zakazivati puno više rasprava kako bi se do kraja godine približili ostvarivanju okvirnih mjerila. I prije štrajka smo izvještavali o problemima s radnom snagom na pozicijama primjerice zapisničara. Problem je i dalje prisutan, a upravo su niske plaće ono što ljude često odbija od takvih pozicija. Bošković otkriva brojke koje šokiraju. Slušajte, prema nekakvom pravilniku unutarnjem redu, na sudu fali 28 službenika i 3 namještenika. To je nekakav, moram reći, optimalni broj koji bi nam trebao. Međutim, ja ne znam da je toliki broj ikada bio i šta da vam kažem, radimo u skladu sa mogućnostima. Natječaji se često raspisuju, no na njih se malo tko javi. Tijekom štrajka je zaposlena jedna nova zapisničarka, no kao što je glasnogovornik istaknuo, još je to daleko od idealnoga. Zanimalo nas je kakva je situacija na Županijskom sudu u Dubrovniku, koji je također smješten u istoj zgradi, no informacije od predsjednice Kate Brajković još čekamo. U nastavku informativnih minuta izvještavamo o Pelješkom mostu, ali i projektu rekonstrukcije magistrale. Ostanite s nama. Medijima odjeknula vijest da Kinezi traže dodatni novac za građevinski dio Pelješkog mosta. Cijena bi mogla biti veća od 10 do 12%. Iz Hrvatskih cesta smjeruju situaciju. Doznajemo kako je zbog neriješenog sustava odvodnje raskinut ugovor s projektantom za projekt rekonstrukcije magistrale i gradnje pothodnika na Nuncijati. Vlada potvrdila od sutra skuplje gorivo. Cijene dizela i benzina idu gore. Preskupo je. I ovo, kad smo u euro ušli, sve cijene su u duplo pošle. O
odjeknula je nacionalnim medijima vijest o pokrenutom arbitražnom postupku vezano za naplatu troškova gradnje Pelješkog mosta. Pokrenuli su to, navodno, Kinezi i traže dodatni novac, no iz Hrvatskih cesta umiruju situaciju i tvrde kako se problem rješava preko odredbi ugovora o građenju. Prije 4 godine, kad je krenula gradnja Pelješkog mosta, Hrvatske ceste su potpisale ugovore s 3 različite tvrtke, grčkim Avaxom, austrijskim Strabagom i kineskom China Road and Bridge Corporation. Proteklih mjeseci, kako piše Jutarnji list, traju pregovori kako bi se podmirili troškovi koji su naknadno nastali uslijed poskupljenja radova i materijala. A usred pregovora Kinezi su navodno pokrenuli arbitražne postupke pred Vijećem za rješavanje sporova. Iz Hrvatskih cesta na naš upit odgovorili su sljedeće. Izvođač CRBC svoja potraživanja s naručiteljem rješava u okviru mogućnosti koje propisuju odredbe ugovora o građenju. Do sad je sukladno potpisanim ugovorima za izgradnju mosta pristupnih cesta i stonske obilaznice ukupno plaćeno gotovo 434 milijuna eura. Najviše kineskoj tvrtki je oko 283 milijuna, a u to su uključene i plaćene razlike u cijeni. Navedeni iznosi su ukupne vrijednosti plaćanja izvedenih radova s razlikom u cijeni prije obrade preostalih potraživanja. Cijena izgradnje Pelješkog mosta i pristupnih cesta u konačnici će biti veća između 10 i 12% u odnosu na potpisane ugovore. Dakle, kineska je tvrtka do sad dobila nešto manje od 6 milijuna eura ekstra, mogla bi dobiti još i više po okončanju pokrenutog spora. Povećanje cijene zapravo nije šok s obzirom na opće stanje u građevini, jer su od prije 4 godine cijene materijala, ali i radne snage, drastično skočile. Rekonstrukcija magistrale i gradnja pothodnika na Nuncijati obećava se već godinama. Projekt se gotovo nije maknuo s mjesta, a očito i neće tako skoro. Iz Hrvatskih cesta otkrili su kako je raskinut ugovor s projektantom i to zbog neriješenog sustava odvodnje na području grada. Odgovornost prebacuju na grad i Hrvatske vode, a iz Hrvatskih voda pak nisu upućeni o čemu se točno radi. Raskinut je ugovor s projektantom za rekonstrukciju državne ceste od mosta doktora Franja Tuđmana do Ilijine Glavice. Radi se o projektu o kojem se govori preko 10 godina. Vidljivog pomaka još nema, a po svemu sudeći projekt se očito pomaknuo samo unazad. Godinama najavljivana rekonstrukcija magistrale zapela je zbog sustava odvodnje ceste koji se ne može riješiti za ovaj projekt, dok se ne riješi sustav odvodnje šireg područja grada. Iz Hrvatskih cesta na naš upit odgovorili su kako je iz tog razloga raskinut ugovor s odabranim projektantom. Tijekom izrade projekta rekonstrukcija državne ceste DC8 od mosta doktora Franja Tuđmana do petlje na Ilijinoj Glavici, u dijelu koji se odnosi na sustav odvodnje ceste, utvrđene su okolnosti iz kojih su proizašli zaključci prema kojima se predviđeno rješenje odvodnje ceste mora sagledavati i rješavati u sklopu cjelovitog rješenja sustava odvodnje šireg područja. S obzirom na navedeno, a kako projektiranje takvog cjelovitog rješenja nije bilo predviđeno i obuhvaćeno projektnim zadatkom, Hrvatske ceste raskinule su ugovor o projektiranju sklopljen s ugovarateljem Trafikon Zagreb. Podsjetimo, riječ je o projektu obnove 4 km državne ceste koju sve gradske vlasti najavljuju godinama. Predviđena je realizacija čak 3 pothodnika, širenje prometnice te gradnja nogostupa i parkirališnih mjesta. Protekle 2 godine na naše upite iz Hrvatskih cesta govorili su kako se čeka ishođenje lokacijske dozvole, potom izrada glavnog projekta pa ishođenje građevinske dozvole. No sad će se ponovno tražiti projektant, pa je očito i cijeli projekt na dugom štapu. Za napomenuti je kako su u tijeku aktivnosti vezane za usuglašavanje novog projektnog zadatka i faza na realizaciji ovog tehnički složenog projekta, i to s gradom Dubrovnikom i Hrvatskim vodama, a za što se u skorašnje vrijeme očekuje ponovno pokretanje postupka javne nabave za navedene usluge projektiranja. Iako iz Hrvatskih cesta navode kako su u tijeku aktivnosti grada i Hrvatskih voda, zamjenik generalnog direktora Hrvatskih voda Valentin Dujmović navodi kako barem za sad nisu upućeni o čemu se točno radi. Ja, što se tiče Hrvatskih cesta, ne znam o čemu se radi, kakav su oni ugovor ovoga raskinuli. Mi u sustavu, u ovo kratko vrijeme što sam ja uspio provjeriti, opet evo ostavlja malu zadršku da negdje neki dopis nije stigao i da možda nismo imali s njima neki ugovor, jer mi imamo ono na 1000 sporazuma i ugovora o raznoraznim
projektima. Za sad ovo što ima informaciju ne znamo o čemu se točno radi što se tiče Hrvatskih cesta. Dodaje kako su se prije nekoliko godina vodili razgovori. Hrvatske ceste nadležne su za cestovni dio, a Dujmović pojašnjava kako su Hrvatske vode uključene u pitanje slivnih voda, dok je Oborinska odvodnja u nadležnosti grada. Da se tad zaključilo da će projektant koji je radio na aglomeraciji sagledat sve moguće opcije i nakon toga da bi se išlo u daljnju realizaciju potrebno je da grad ishodi građevinske dozvole i ostalo, pa pretpostavljam da se u ovom periodu između tog sastanka do danas na tome intenzivno radilo. U slučaju Oborinskih voda godinama se prebacivala loptica odgovornosti, a očito se sad prebacuje i za rekonstrukciju magistrale. Za detaljnije informacije Dujmović nas je također uputio gradskoj upravi koju smo poslali upit, no njihov odgovor još uvijek nismo zaprimili. Vlada je potvrdila od sutra cijene goriva ponovno idu gore. Od ponoći tako poskupljuju dizel i benzin za 5 centi, dok će cijena plavog dizela ići gore za 4 centa. Odlazak na godišnji odmor mnoge će koštati skuplje, a evo prvih reakcija vozača. Ovo je malo previše već, znaš, jer ipak suđe gorivo ide dore, u stvari benzina ide dore, nafta ide dore. Ha, gorivo ide gore, a sad treba napuniti budžet. Vi smatra da bi treba država nešto poduzeti? Treba bi nešto, bar da se ove trošarine nekako, da smanje te trošarine, pa bi bilo bolje. Ali što ćeš? 5 centi. Pa dobro, nije neka razlika, više smo se navikli da sve ide gore, tako da sasvim nešto normalno je to postalo. Sve jedno, to je tako mala razlika za moje malo auto, tako da ja to ne pratim. Ali vjerujem da ovima recimo autobusi, kamioni, to njima dosta velika razlika. Poslovnim objektima i tako. Ja točim kad mi treba u rezervaru. Samo kad mi treba u rezervaru. A isti mi je bo. Je li mogu utjecat na to? Ne mogu. Je li ti možeš? Ne možeš. Sasvim nam je sve jedno. Vozi se mora. Da. Je li po vama misli da država bi treba staviti granice da goriva uvijek budi ista ili? Koja država? Naša. Čija? Hrvatska država. Hrvatska država, imamo mi državu. Jel imamo mi državu? Kažu da imamo. Kažu, da. Tako je, prijatelji, oni kažu da mi imamo državu. Mi nemamo državu. Mi imamo samo zastavu i himnu. Vi mislite da oni ne radi posao kako treba? No, ne radi, niko ništa hoće. Preskupo je. I ovo, kad smo u euro ušli, sve cijene su udupo pošle. Sladoledi. Od kila bi kupovao 35 kuna, a sad dođete 10 eura. To je duplo, 70 kuna. Ali gorivo i sad govore smanje 2 centa, dignu 10. I tako, ono. Sluše, više mi ne smeta ništa. Ne zna se više, sve ide gore pa nek ide i gorivo. Sad da ti kažem, stari moj. U suradnji s kinematografima Dubrovnik na otoku Šipanu svakog ljeta održava se Ljetna filmska škola i filmski festival pod nazivom Ljetna škola filma Šipan. Ovogodišnji program u znaku je 20. jubileja, a počinje već ovaj tjedan. Posebno slavlje ove godine na Šipanu Ljetna škola filma Šipan obilježava 20. obljetnicu svog postojanja. Ovogodišnji filmski festival započinje u četvrtak 3. kolovoza, kada se obilježava zaštitnik Šipanske luke Sveti Stjepan. Započet ćemo sa velikim koncertom već u četvrtak, dva dana prije početka samih naših programa. U ususret Ljetnoj školi filma Šipan, veliki koncert TBF-a i DJ Ves. Dakle, obilježavamo na taj način 20 godina Ljetne škole filma Šipan. Na ovogodišnjoj ljetnoj školi na Šipanu organizirani su i večerni programi na Klinoplatnu, koji započinju 5. kolovoza. 8.8. posebna večer na Šipanu, zato što je Šipan i otok Waterpola, pa prikazujemo 42 sekunde, gdje nam dolazi Tarik Filipović koji je utjelovio našeg slavnog Matutu. Naime, radi se o filmu o povijesnom uspjehu španjolske waterpolo reprezentacije na olimpijadi u Barceloni. Ono na što su posebno ponosni, ističe Bronzić, je predstavljanje monografije pod nazivom Filmski otok. Knjiga koju smo izdali povodom ove velike obljetnice i sve to je zapravo zagrijavanje za 14.8. kad prikazujemo radove uratka sve 4 radionice.
Uz filmske produkcije održat će se i brojne radionice, koje kreću 4. kolovoza. 54 polaznika, voditelji radionica su u radionici igranog filma Zoran Zoke Čatić i Mir Zajnađić iz Sarajeva, u radionici ekofilma, jedna zanimljiva radionica ekofilma, vidit ćemo što će nam oni producirati. Nju vode moj kolega Nils Neubert i naša dubrovačka umjetnica Iris Lobaš-Kukavičić, koja je zadužena i za ukupne ovogodišnje vizuale. Treća radionica nam je specijalizirana radionica sinkronizacije animiranog filma, vode je glumica Katarina Madirac, sound majstor i sound designer Nikola Janković uz asistenciju glumice Milice Vrzić. I četvrta radionica nam je radionica animacija, nju nam vodi Lorena Ivanović. Festival traje do 14. kolovoza, kada će se prikazati svi radovi, izrađeni kroz 4 radionice. Vrijeme za sport i kolegu Davora Lopina. Poštovani gledatelji, dobar dan. Hrvatska ženska vaterpolska reprezentacija do 17 godina odigrala je prvu utakmicu na Europskom prvenstvu koje se igra u Turskoj. Nažalost, u prvom kolu skupine A Italija je bila uspješnija 10-5. Osim plasmana Hrvatske i sudjelovanja na Europskoj smotri, treba istaknuti kako su u reprezentaciji čak 3 igračice Dubrovačkog juga. Lana Korać, Nina Jazvin i Nika Lamat. A naravno, evo, potvrdilo se još jedan put da dosta dobro radimo. Naše 3 cure su ponovo na Europskom prvenstvu u Turskoj. To su Nika Lamat, Nina Jazvin i golmanica Lana Korać. Pa evo, za sad su krenule dosta dobro. Odigrale su utakmicu jučer sa Italijom. Rezultatski možemo biti jako zadovoljni. 10-5 rezultat možda zvuči puno, ali i nije tako. Ko je gledao mogu je vidjeti da su tu bila i 2 peterca i 2-3 rekontre na već našu kontru, tako da je rezultat zadovoljavajući. Pa evo, u prvoj utakmici Nina Jazvin je zarađivala standardno par isključenja i peterac kojeg mi nažalost nismo uspjeli realizirati. Nika Lamat je odigrala jako dobru utakmicu, čini mi se da je imala 2 isključenja i 1 pogodak, dok je Lana branila 2/4, možemo reći zadovoljavajuće, solidno. Eto. Večera se igra sa španjolskom ekipom s kojoj su naše cure odradile i sparing pripreme u Barceloni, što opet potvrđuje da smo tu blizu, jer prije se nije događalo baš da top reprezentacije zovu jednu Hrvatsku na sparinge. Sad je to postalo redovito, možemo reći. 6. utrka prvenstva Hrvatske na brdskim stazama održana je u Ogulinu na obnovljenoj stazi Klek, gdje je posljednja utrka bila prije 11 godina. Do prvog mjesta ukupno u iznimno zanimljivoj utrci stigli su predstavnici autokluba Dubrovnik Racing, koji su skupili 47 bodova. Samo 2 manje skupili su vozači autokluba Konavle, koji su i u ukupnom poretku na drugom mjestu. Uvjeti su bili odlični, lijepo vrijeme, nije bilo vruće, moram, čak je po noći bilo 17-18 stupnjeva, tako da smo se malo i odmorili. Odlična brza staza, novi asfalt grad i županija su i asfaltirali stazu, tako da je organizacija i utrka bila odlična. Autoklub Dubrovnik je nastupio s 5 vozača. Dobri rezultati, prvo mjesto, imali smo mali peh, naša glavna perjanica ove godine, naš Istranin Poropat je imao problema s motorom, ruknuo me motor, tako da od njega nismo računali bodove, međutim sve se namjestilo, naš pratitelj Konavle su 2 boda iza nas, tako da smo povećali prednost na 35 bodova pred zadnje 3 utrke. I naravno, do zadnje utrke ostala još Slovenija, Ilirska Bistrica, Buzet i Dubrovnik. Ganjat ćemo se, pa ćemo, ja se nadam da će ove godine biti mi prvi ili Konavle, ali naravno, mi ćemo do kraja se boriti pa probati uzeti titulu i na brdu i na krugu. Spomenuo si ovu posljednju utrku i kako su grad i županija pomogli za novu stazu. Hoće li uspjeti grad ova 2,5 mjeseca, odnosno županija i onaj ostatak naše staze? Pa dobili smo obećanje od našeg gradonačelnika da će nam biti asfaltiran dio staze. Mi se u to naravno ufamo i vjerujemo da ćemo asfaltirati stazu, jer stvarno gornji dio naše staze je veoma brz, veoma opasan i dosta je neravan zbog kamiona koji voze. I to tako da se mi nadamo da će gradonačelnik
Vojnik. Mislim da su se sredstva već i našla, samo da je problem s izvođačem radova, ali mislim, ne sumnjam da neće to napraviti, da ćemo napokon dobiti novi asfalt, malo ograda i da možemo konkurirati za neke druge staze. Naravno, ne evropsko prvenstvo, odmah da se razumijemo jer to je stvarno teško, ali da dobijemo utrku CEZ-a, da dovedemo države oko Hrvatske koje se natječu u CEZ-u, bilo bi nam drago, ali naravno Dubrovnik ide pod svaku cijenu. Šejla Škalić i Borna Butjer iz judo kluba Dubrovnik 1966, te Luka Ivanković iz judo kluba Dubrovnik idu na svjetsko kadetsko prvenstvo. Do početka je ostalo nešto više od 20 dana, a održat će se u Zagrebu. Više o ovoj temi donosimo sutra. Poštovani gledatelji, do tada lijep pozdrav. A sada donosimo detaljnu vremensku prognozu za novi tjedan. Djelomice sunčan uz promjenjivu naoblaku, a navečer su na zapadu i sjeverozapadu zemlje mogući pljuskovi s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren jugoistočni jugozapadnja u goriju s jakim udarima. Na Jadranu južni i jugozapadni u okretanju na jugo. Najniža temperatura od 14 do 18, na Jadranu 19 do 24, najviša dnevna temperatura od 28 do 31, na Jadranu od 30 do 33 Celzijeva stupnja. Podjednaka temperatura i na najviše sunčanom jugu Hrvatske, vjetar slab do umjeren jugozapadni prema otvorenom moru i sjeverozapadni. Na gradskom području tijekom cijelog dana sunčano, jutarnja temperatura kreteće se od 26 do 29, a najviša dnevna će biti 30 Celzijevih stupnjeva. Tijekom jutra puhaće slab južni vjetar koji će tijekom dana okrenuti na jugozapadni, dok će noć biti tiha. Srijeda promjenjiva pa je u sunčana i oblačna razdoblja mogući pokoj pljusak. Četvrtak i petak stabilni i sunčani, a petak će biti vjetroviti pa će puhati umjeren do jak južni vjetar. Atmosferske prilike nad našim krajevima neće se bitnije promijeniti u odnosu na prethodni dan, pa će biometeorološke prilike u većem dijelu zemlje ostati razmjerno povoljne, osobito u prvom dijelu dana. Prema kraju dana, s približavanjem atmosferskih nestabilnosti, osjetljivi meteoropati i kronični bolesnici ponajprije u zapadnim krajevima zemlje mogli bi osjetiti nepovoljan utjecaj vremena na zdravstveno stanje. Hvala na pažnji, pratili ste Dnevnik. Sve najvažnije vijesti pratite na našem portalu dubrovačkiportal.hr. A do sutra, lijep pozdrav!